Oni dakle, koji su veoma aktivni i koji misle da će svojim propovjedima i vanjskim dijelima obuhvatiti cijeli svijet, neka dobro razmisle da bi mnogo više koristili crkvi i da bi Bogu postali mnogo miliji, a da i ne govorimo o dobrom primjeru koji bi time dali, kad bi upotrijebili barem polovicu svoga vremena da provedu s Bogom, sve da i nije njihova molitva toliko savršena.